Proizvodnja automobila u Meksiku nikada nije bila veća. Fabrike Volkswagena, Nissana i Honde već rade punom parom, a sa investicijom od milijardu dolara svoju fabriku kapaciteta 150.000 vozila godišnje otvara i BMW. Ali zašto baš Meksiko? Analitičari tvrde da je odgovor veoma jednostavan. Najočiglednija prednost Meksika jeste što ova zemlja ima ugovore o slobodnoj trgovini sa SAD-om i zemljama Južne Amerike, oba tržišta u razvoju. U prvih šest mjeseci ove godine najviše automobila prodano je u Kini. Prodaje u Europi se oporavlja, a sa više od 8 miliona prodanih automobila, Sjedinjene američke države su na putu da ostvare najbolju godinu još od 2006. I upravo se u ovoj posljednjoj brojci krije još jedna prednost Meksika. Ta zemlja je prvi susjed tržišta čija se potražnja zadovoljava uglavnom proizvodnjom iz Europe. Europa ima dva problema. Europsko tržište blago raste, pa su postojeći kapaciteti već mnogo opterećeni. A kada uzmete u obzir troškove radne snage i transport vozila preko Atlantika, više se isplati proizvodnju za SAD preseliti u Meksiko. Problemi u drugim zemljama, poput štrajkova u Južnoafričkoj republici, Meksiko čine još popularnijim. Fabrike u ovoj državi nemaju većih problema sa radnicima, koji su i van dometa sindikata radnika proizvođača automobila iz SAD-a. Također, Meksikanci u prosjeku zarađuju 2,5 dolara na sat, odnosno 20% manje nego radnici iz Kine. Do 2020. procjene su da će ova zemlja imati kapacitet da proizvodi jedan od četiri automobila u Sjevernoj Americi trenutno proizvode svako šesto vozilo. Emir Nuhanović, Al Jazeera.